Iz Usore, hrvatske enklave smještene između Doboja i Teslića, danas stižu dramatične vijesti o pojačanim napadima snaga bosanskih Srba. Hrvatsku zajednicu Usoru, koja je 10 mjeseci u obruču i tijekom današnjeg popodneva napadaju jake srpske snage prvog krajiškog i istočnog krajiškog te Teslićka, Prijedorska i Dobojska brigada. Umirili su druga bojišta s nakanom zauzimanja ceste Doboj-Teslić, a time okupacija Usore i egzodus 18.000 Hrvata. U valovima smjenjuju se kombinirani srpski tenkovsko-pješački napadi, izvješćuje odjel za političku djelatnost 110. Hrvatskog vijeća obrane Usora. 3 puta su uz potporu topništva svih promjera pokušali pješaštvom probiti crtu obrane Kalošević, Križ, Oblik, Kamen, Komin. Ostalo je samo na pokušaju i ovaj puta su naišli na usorski jež i uz velike gubitke u ljudstvu vraćeni na početni položaj. Na odmazdu, haubicama i svim topništvom tuku praktički sva naselja i isključivo civilne objekte.